Ovo je večernji subotini program Radio Posemir Međugorje. Dragi naši prijatelji, hvaljeni Isus i Marija, dobro nam došli u emisiju Svjedoci vjere. Želimo večeras ponoviti emisiju o poznatom hercegovačkom Franjevcu, Frazdenku Galiću, poznatijem u narodu kao pokorniku. O njemu nam je u studenom 2014. govorio fra Ante Marić. Ostanite uz program našega radija i poznajmo jednostavnoga, skromnoga i zanimljivoga fratra. Frazdenko Galić bio je veliki čovjek koji je živio pokorničkim životom i koji je imao dar molitve. Svi oni koji su mu se obratili za pomoć osjetili su moć njegove molitve i zagovora kod Boga. Njegov život ostavio je velik trag u svima nama. Iako smo bile male, kad je djelovao u našoj župi i nismo ga poznavale, naše bake, djedovi i roditelji uspjeli su prenijeti nam život tog čovjeka. Pomagao je svima koji su bili u nevolji i nikada nije mislio na sebe, već je bio potpuno usmjeren na druge. Teško da će na ovaj svijet kročiti još neka osoba koja bi bila kao on. I danas ljudi dolaze na njegov grob zatražiti zagovor kod Boga i prenijeti mu svoje molitve. Da je bio veliki čovjek, pokazuje i mnoštvo krunica na njegovu grobu koje su ostavili vjernici, zahvalni na svemu što je učinio za ovaj naš narod. Riječi su ovo, cijenjeni slušatelji, zapisane u knjizi o pokojnom Frazdenku Galiću, knjizi Pokornik. U njoj autor, Frante Marić, donosi niz svjedočanstava o poznatom fratru sa Širokoga Brijega i svojih sjećanja na pokojnoga subrata kojega će i nama večeras predstaviti. U emisiji Svjedoci vjere pozdravljamo Frantu Marića, knjižničara Franjevačke knjižnice u Mostaru i autora knjige Pokornik. Frante, hvaljen Isus i Marija i dobrodošli. Uvijek je bio hvaljen i bolje vas našao. Pozdrav vama i svim slušateljima Radio Mir Međugorje. Napisali ste knjigu Pokornik, to je knjiga o Frazdenku Galiću, kojemu je i posvećena večerašnja emisija Svjedoci vjere. Podsjetimo naše slušatelje, knjiga je predstavljena u oči Svetkovine svih svetih ove godine, 31. listopada u Gorici. Naravno, dotaknut ćemo se kasnije kroz razgovor i ove knjige, no idemo mi govoriti o Frazdenku, Frante. Vi ste s njim živjeli nekoliko godina u samostanu na Širokom Brijegu. Dobro ste poznavali toga čovjeka. Kakav je on bio, kako je bilo živjeti s njim, također ćemo i to doznati od vas. A idemo nekako iz početka kazati nešto osnovno o Frazdenku. Kada se rodio? Gdje? Kako je proveo djetinjstvo? Frazdenko Galić, krsnim imenom Stjepan, rodio se u Gorici, koja i danas postoji, 1926. godine, na 4. kolovoza, u jednoj obitelji Vida Galića i Ruže rođene Parađik, seljačkoj obitelji u zaseoku Galići u Gorici, podno Zavale. Čim je Frazdenko malo narastao, vidio je ispod svojih Galića i Gorice polje Imotsko-Grudsko, koji ide tamo skroz, Padina, Biokova, Runovića i Zmijavaca, rekao bih imao jedan široki obzor. Obzor je, jeli, već kao mali dječak, vjerojatno je i to utjecalo na neki način na njegovu dušu, na njegov rast kasnije. Nije, rekao bih, odmah na početku bio skučen, nego čovjek ono nekih širokih pogleda, da, s obzirom na vrijeme u kojem je se rodio, koje je proživio, u kojem je se školovao i na ona teška poratna vremena u Hercegovini i Hercegovačkoj i Franjevačkoj provinciji u kojoj je on kao svećenik Franjevac, fratar Hercegovačke i Franjevačke provincije, djelovao. Koliko braća i sestara je imao? Njih je bilo devetero, dakle, ali je jako puno njegove braće i sestara rajnih. Četvero, petero ih je rano umrlo. On ima i danas žive sestre, Matiju, koja je u Splitu, Ivu, koja je u Posušju i u Gorici, i sestru Milu, koja je u Gorici. Donedavno je bio živ njegov brat Jerko, Jerkas, a prije toga je umro njegov brat Ante. Frazdenko je, inače, rekao bih, volio svoju Goricu,
To je neka karakteristika, rekao bih, za sve ljude rođene normalno i svako voli svoje rodno mjesto. Naravno. A na jedan poseban način je on nju volio. Nije bio u njoj često. Evo, dogodilo se recimo da sam ja nakon mog premještaja sa Širokog Brijega, gdje on ostao, bio u Gorici 9 godina, jeli, a da kroz to vrijeme Frazdenko možda nije 2-3 puta došao. Dobro, bio je već stariji i pred kraj života bolestan, ali znam i prije da bi rijetko otišao u Goricu, ali je o svojoj Gorici vrlo rado pričao. I u srcu je nosio. I u srcu je nosio, da. Kažete nam, je li Frazdenkova obitelj bila obitelj molitve, ili se to u toj kući molilo, išlo redovito na svetu misu? Možda jedna koincidencija, jedan slučaj sa slučajem spojen, ako ima slučaja u životu, da je moja pokojna mama Galuša, dakle, mm-hmm, iz Gorice, rodbinski nisu vezani sa Zdenkom, ali su iz istog plemena, iz iste loze, pa ja dobro znam taj, evo reći, vjerski život u tom selu. Jako je tradicionalan, ali nije prazan. Dakle, ta tradicionalnost ima svog odjeka i u onome praktičnom životu. Barem sam ja tako doživio uvijek kao mali dječak, od 4-5 godina sam već bio kod svoje pokojne bake tamo i upoznao, dakle, stanište Frazdenkove obitelji koja je odmah tu. I prvo što se ujutru radi u kući, kada ustanu stariji, je pozdrav anđelski. Dakle, on se molio, žene bi predmolile uglavnom ujutro, jeli, i svake kuće, ja se to sjećam dobro kao dijete, odzvanjao anđelski pozdrav i priporuke. Dakle, s tim je započinjao dan i onda je dan bio jako dug i težak. Dakle, oni su se uglavnom bavili, i Frazdenko kao mali dječak, stočarstvom. Mm-hmm. Dakle, svaka je kuća imala ovce, krave, konje, magarad, jeli, i poljodjelstvom, poljoprivredom. Bili su težaci, jako su teško radili i njihov rad nije garantirao uspjeh, jer polje ni dan danas nije meliorirano. Dakle, kad pogledaš Goricu, rekao bih, ima i brdo i polje, trebali bi tu ljudi bogato i sigurno od svog rada živjeti, ali su ljetine znale završiti pod vodom, jeli, ili pod sušom, već prema tome, tako da bi često bio izlišan njihov trud. I tu možda čovjek može za to vrijeme vidjeti jednu povezanost njihovu s dragim Bogom i molitve za blagoslov polja. Ovdje mi je sad, evo, trenutno pada misao teologa Ranera, koji kaže da je čovjek, dok je bio bliže zemlji i dok je od zemlje stvarao svoj kruh svagdašnji, bio je bliže Bogu, jer bi on Boga molio da mu dragi Bog blagoslovi njegov žulj i trud, da mu rodi ljetina, kaže, i Raner razmišlja dalje, veli, ne može danas čovjek tako lako kleknuti na asfalt i moliti Boga da mu s neba pade Benzre, kao i Mercedes ili tako nešto. Jeste, da. Dakle, taj način njihovog života u to vrijeme je bio, rekao bih, prekrasan. Jest bio težak, jest bio naporan, ali je upućivao čovjeka na čovjeka u obitelji. Svaki je čovjek bio važan, je svako je mogao raditi i svakom je trebao omogućiti da radi, a onda niti taj rad moj nije bio dovoljan bez Božijeg blagoslova, tako da je se tu dogodio suživot čovjeka i čovjeka i ljudi s Bogom. S Frantom Marićem govorimo o Frazdenku Galiću, hercegovačkom Franjevcu. On je svoje školovanje započeo u Sovićima, nakon 4 razreda osnovne škole ide na Široki Brijeg na prijemni ispit, javlja se u fratre, kazao nam je fra Ante. A nas zanima zašto je krenuo tim putem. Vjerojatno se to krivi, vidi ruža. Roditelj. I roditelj, ja. Razmišljao sam ja o tome, i Frazdenko je o tome znao pričati često, da je, evo, takvo ozračje bilo, a tu je bio jedan dobar svet fratar u njihovom susjedstvu,
koji je sigurno dotaknuo fra Zdenka kao dječačića, a on počiva ovdje u Međugorju. Njega su partizani ubili 1944. Prakriže Galić. Inače, za njega, dakle, postoji, on baš pravi ovaj, kako se emisija nosi naslov. Svjedok vjere. Svjedok vjere, dakle. I vjerojatno je nekada mama Ruža uzela svoga Stipana, kao i druge majke u Galićima, kad bi Prakriža došao kod svog brata Vice, i pogurala svoga Stipana i tražila da ga križe. Blagosavi da ga dotakne, da dodirne njegov pasić, krunicu, kako bi i njeno dijete, sve majke, vjerujem i danas mnoge majke, žele da njihova djeca, negdje u sebi imaju tu želju da bi njihova djeca pošla ovim duhovnim pozivima. Fra Zdenko se školovao u Širokome Brijegu, Travniku, na Šalati, u Sarajevu i konačno biva zaređen za svećenika 1952. godine. Djelovao je pastoralno kao kapelan u Tomislavgradu, Humcu, Kočerinu i Veljacima i nakon toga je još punih 17 godina na istoj župi, župi Veljaci, župnik. A nakon Veljaka premješten je na Široki Brijeg 1974. gdje ostaje do smrti 9. kolovoza 1996. godine. Neka nam sada Frante najprije kaže ponešto o njegovom djelovanju u Veljacima. Ako ovo slušaju, a vjerujem da slušaju ljudi iz Veljaka i koji su se jako puno poslije rodili, oni točno znaju ko je Fra Zdenko. On je ostavio tamo jedan jako duboki trag. 1957. on tamo gradi prvu crkvu s komunističkim dopuštenjem za gradnju. I da. Završao je za godinu dana. A to je ono, Fra Zdenko je bio čovjek jednostavan. I jednostavni mali ljudi su njemu mogli pristupiti. Dakle, oni kad bi ga vidjeli ne bi od njega osjećali strah. Da ga mogu nasloviti, da mu se mogu obratiti. I onda je bio jedan događaj, to bi on uvijek naglasio, bio je jedan događaj u njegovom životu, da je jedna pravoslavna djevojka sa svojim bratom rano izjutra prije te svete mise došla u Veljake dok još nije bilo crkve, dok je on bio kapelan. I njen brat je rekao Fra Zdenku da je ona opsjednuta. I Fra Zdenko je išao župniku Fra Zdravku da mu to rekne, a onda je Fra Zdravko njemu rekao neka izmoli na njom molitvu. Da Fra Zdenko izmoli na njom. Imoli molitvu, jeli. Mm-hmm. Tako da ona, i Fra Zdenko je izmolio nad njom molitvu i kad je on nju poškropio blagoslovljenom vodom, to sam ja detaljno u knjizi kako sam zapamtio od Fra Zdenkovog pričanja, pisao, već došli misari i ovi drugi ljudi na misu, ona je tada ono baš ono izletjela iz kože, evo da jednostavno reknem, i prepao se i Fra Zdenko od toga i svi ti ljudi su prepali i pala je kao mrtva zapinjena, dakle na tom podu ili molitvenog prostora, i onda je ovaj njen brat rekao Fra Zdenku, ona je sada zdrava. Jer on nju jako dobro poznao i volio je kao svoju mlađu sestru. To što je župnik zadužio Fra Zdenka da izmoli te molitve nad tom opsjednutom djevojkom, također nešto Fra Zdenku govori. Pa, može to biti jedan slučaj, ali ne mora. Fra Zdenko je ostao time impresioniran cijeli život. Uvijek kada bi on to pričao, uvijek bi isto pričao. Koliko se ja mogao shvatiti njega, snagu i zla koje može čovjek doživjeti, ali snagu i Božju koja čovjeka oslobađa od zla. I on je pod tim dojmom išao i susretao ljude da ih oslobodi od onoga što bi ti ljudi u svom životu imali kao teret, osobito duševni teret. Jer narod je to vidio i pronio se o Fra Zdenku glas kao o čudotvorcu. To je njemu bio veliki problem. On to nije želio biti. On je bio tako jednostavan čovjek, to želim uvijek naglasiti jer je bio jednostavan, i kada bi ljudi njega hvalili,
da je on svojim molitvama i da su oni pohodom k njemu doživjeli ozdravljenje ili ovo ili ono, on bi to uvijek prebrisao, ono, brzo, sa obec, ono, skroz izbrisao i rekao, kakav ja, to je dragi Bog. Samo se u Boga treba uzdati, njemu se moliti. I ono što je krasno, svakom onome tko bi došao k njemu, ja sam to toliko puta čuo, on bi ga najprije upitao ili bio kod liječnika. Dakle, on je zdravo nastupao. A onda bi ga dalje razgovarao s njim što ga tišti. Kada bi se opraštao s tim ljudima, on bi im jako naglasio, molite se osobno, molite obiteljsku molitvu, idite nedjeljom na svetu misu. Dakle, on je u tim, ono što je on kao dijete primio svojih roditelja, je vidio jednom vrijednošću vjerskom, koja je njega kao poslije svećenika i redovnika uzdržavala i koji je on htio prenijeti kao jedno sredstvo ojačanja, jedno sredstvo snage za život svakom čovjeku. S kakvim problemima su mu ljudi dolazili? Ljudi su dolazili s Frazdenku s najrazličitijim problemima. Nekad možda i smiješnima, ali to onima kojima je bio problem nije bio smiješan. Jer ja sam osobno, dakle, da kažem, 1978. sam ja rekao mladu svetu misu i moja prva služba je bila na Širokom Brijegu i gore je već bio Frazdenko, jeli? I s njim sam bio do 1991. 13 punih godina. Tako da sam ja osobno mogao steći svoje mišljenje i svoj stav o Frazdenku. Ljudi su dolazili, dakle, opterećeni raznim psihičkim poteškoćama. Dolazile su obitelji koje su trpile od alkoholizma, od drugih ovisnosti. Doduše, tada nisu bilo toliko razmahane kao danas. Dolazile su obitelji koje su bile na rubu, dakle, obiteljskog života, pred rastavom, pred nemogućnošću daljnjeg zajedničkog života. Dolazile su obitelji s bolesnom djecom, na osobit način malom djecom, jeli, koju često ne bi mogli donijeti, ali bi donijeli jedan komad odjeće od te djece, da li bi to bile pelenice ili benkica neka, kako mame govore, od malih beba koje bi on blagoslovio i koje bi oni ponijeli kući. Dolazili su ljudi kojima se krave nisu dale pomusti. Nakon jednog glazbenog broja slušat ćemo još o zanimljivom i jednostavnom Frazdenku. Ostanite s nama. U prethodnom bloku emisije Svjedoci vjere u programu Radio Postaje Mir Međugorje doznali smo kako su Frazdenku Galiću, kojemu je posvećena večerašnja emisija, dolazili ljudi s različitim potrebama, poteškoćama, problemima. I naravno nas zanima kako se Frazdenko ophodio s ljudima. Govori fra Ante Marić, koji je s njim živio 13 godina. To smo mi uvijek sa strane htjeli malo otkriti, a da njega ne povrijedimo. A on to nije niti krio, niti o tome pričao. Dakle, bila je primaća soba koju smo mi već zvali Frazdenkovom sobom, jeli, gdje bi svaki dan bilo 5 do 10. Vrlo rijetko bi bilo dana kada Frazdenka ne bi tražila neka stranka. I to je bilo od područja cijele ondašnje Jugoslavije. Dakle, od Slovenije do Beograda, Makedonije, Kosova, Bosne i Hercegovine, Hrvatske. Dakle, svih krajeva su ljudi dolazili k njemu i ajmo reći jednu grubu riječ, dakle, glas o njemu je bio razvikan. Jeli? I on bi se samo čudio, a ko je rekao, on bi se uvijek čudio da odakle s te razdaljine da ljudi dolaze k njemu. On bi s njima se sastao i odmah bi oni išli u kapelicu, samostansku kapelicu na Širokom Brijegu i Frazdenko bi tamo iz obrednika, rimskog obrednika, molio molitu, dakle, i blagoslovio i vjerojatno bi tu bila i sveta ispovijed i sve ono drugo što bi trebalo biti i vraćali bi se u primaću sobu gdje bi nastavili razgovor. On je iza toga dao stranci koja ga je posjetila što ona treba moliti,
a to isto bi molio i on. Dakle, to se uglavnom radilo o devetcama blažnoj djevici Mariji. Dakle, i onda bi on, to je gomila toga ostalo, jeli, koje su fratri 96. u njegovoj sobi sačuvali, jeli, cedulica malih onih kartolina. On bi tu zapisao ime osobe koja bi došla i zapisao bi kratko problem o čemu se radi. I onda bi zapisao datum kada je osoba bila i datum do kada on treba moliti devetnicu. Jer bi sa svakim od svojih penitenata, svakim od svojih stranaka koje bi njega posjetile, on bi simultano molio devetnicu. Tako da se događalo kada čovjek ono pogleda i kad neka s njim popriča, oj, oj, on bi rekao imam, još moram, imam izmoliti devetnice. I on je vječito, kad ne bi bio na svetoj misiji, kad ne bi radio i obavljao neke dužnosti koje bi trebao, vječito bi on bio ili... rijetko je bio u sobi jer je bio stalno vanka sa ovim strankama, ali je bio jako puno na crkvenom dvorištu pred Širokobriješkom crkvom, uvijek s kruncom u ruci, uvijek u molitvi, ali ta molitva ga nije priječila, recimo, što je se meni jako sviđalo, kada bi ga ti nešto upitao jer bi ti trebao, da bi on ono bio osoran ljud šta ga prekidaš pri molitvi, on bi sve tebi rekao i jednostavno bi nastavio moliti. Kada bi djeca bila na velikom odmoru, široko rijega iz gimnazije do dole prema po sendviću ili nešto, svi bi oni njega pozdravili, on bi svima lijep pozdravio, ali bi i nastavljao kad oni prođu moliti. Tako da on nije negdje remetio red drugima ili želju drugih da ga vide pozdrave, nego je on sve to ukomponirao u svom životu i sve bi to tu, ona je se završavalo u toj molitvi. Fra Zdenko, jednostavan, strpljiv, ljudima uvijek na usluzi, čovjek koji je, kako smo čuli, uz ljude u potrebi ostajao molitvom i kada oni odu od njega. Čovjek kojega u molitvi niste mogli omesti. Čovjek koji je ostavio traga u mnogim obiteljima. Fra Ante Marić, gost večerašnje emisije Svjedoci vjere, govorit će nam još o Fra Zdenku. A inače, Fra Ante je još 2006. godine za 10. obljetnicu Fra Zdenkove smrti imao u planu napisati knjigu o svome subratu. Pa neka nam sam kaže više o tome. Pucaj mi napravio tada jedan mladi fratar naše provincije, koji je i sada mlad, jel, Fra Sretan Čurčić. On je bio kapelanom na Širokom Brijegu i duhovnim asistentom Frame. I sad, Fra Sretan je čuo Fra Zdenko, a ne zna Fra Zdenka. Ali gdje god dođe u kuću, kaže, na Širokom Brijegu, koji god dođe u obitelj, svi pričaju o Fra Zdenku. I ponukan time, onda je on mene zamolio, ja sam već tada bio Mostar, da, ona je zamolio me jel bi ja došao Frami ispričati o Fra Zdenkovom životu. I ja sam normalno pristao na to i kad sam došao u onu dvoranu samostanskog na Širokom Brijegu, bila je prepuno krcata framašima. I ja sam počeo tako da sam pitao tko zna Fra Zdenka, to je nastala graja galama. I onda sam ja preformulirao pitanje, drugačije sam mu pitao tko ne zna Fra Zdenka. I onda se javilo dvoje, troje, čini mi se, mladića i djevojaka iz Frame, koji su vjerojatno doselili ovo nedaćama Domovinskog rata. A sam rekao, je neća obitelj posebno vezana s Fra Zdenkom? Namjerno sam postavio to pitanje ciljano i javilo je se 15-20, ono, hrabro se ustalo da reknu da jest, i ispostavilo se, svi ti mladići djevojke su bili prvorođena djeca. Jako puno, dakle, mlade obitelji koje bi imale problema sa začećem nakon, dakle, stupanja u brak. Dolazili Fra Zdenku i tu je dragi Bog jako veliku milost razvijao da bi oni dobili dijete. Jedna je čak u ti djevojaka rekla, Romašca je rekla, mama i tata su meni rekli da je mene Fra Zdenko izmolio.
Frante Marić, autor knjige o Frazdenku, naziva Pokornik, već nam je kazao da je s Frazdenkom živio 13 godina u samostanu na Širokome Brijegu. A u idućim minutama iznijet će nam jedan primjer koji se dogodio na početku fra Antenog službovanja na Brijegu, a koji govori o Frazdenkovom zdravom pristupu ljudima i njihovim problemima, ali i o snazi Božjoj u Frazdenkovoj predanosti. Ja sam tek bio došao, bio sam mlad svećenik, mislio sam da sam najpametniji na svijetu, ovi svi drugi ništa ne znaju, posebno stari frati ništa ne znaju. I onaj, i dežuran sam bio. I sad je bilo vrijeme, ono, evo, to bi mogao biti, kraj rujna bi bio. To je bilo jedno od prvih mojih dežurstava. Znam da je bio ponedjeljak i došla jedna mlada mama iz Hercegovine sa malim svojim djetetom. To je dijete stalno se štucalo, incalo, plakalo. Nije bilo sekunde da organizam djetetu ne trzne. Jeli? I dijete je bilo na izmaku snaga, nije moglo spavati i to. Ona je tražila Frazdenka, ja sam nju sjeo u sobu, išao sam naći Frazdenka i on je ušao i sad sam ja napravio onaj grubi štos, onaj, da čujem što oni pričaju. Jer čim sam izašao, opet sam ušao i tad sam čuo da on nju pita je li bila s djetetom kod liječnika. To je mene zanimalo. Mene je bilo strah da ne izrabljujemo tu teškoću, tu bolest i ono. I kad sam ja čuo da on nju tu pita, ume kao da je s mene spao neki teret, kad je on otišao u kapelicu sa mamom, kad se vraćali otamo, Frazdenko je držao dijete u naručju, a ono je objeslo glavu preko njegovog ramena i spavalo kao janje. I on samo mami govori, on će sad spavat, ti se samo Bogu moli. Ona ga pita šta sam dužna, ništa, Bogu si ti dužna i mogu li platiti svetu misu. To bi on uvijek na nakanu svetu misu uzeo od njih i onda ono što sam malo prije rekao, molite se Bogu u obitelji, preporučite, budite dobri u svojoj obitelji, idite nad nedjeljom na svetu. Taj meni događaj je negdje opisao Frazdenka i ja sam tad s poštovanjem uvijek i dan danas u svojoj duši straho poštovanje, ja imam prema tim. Bože dragi, koliko je tih susreta bilo sa mamama koje su imale ovako djecu. Ljudi su Frazdenku dolazili s različitim poteškoćama, tražili pomoć od njega, on bi molio za njih i jeli, njihove teškoće su, evo, vjerojatno u većini slučajeva i nestajale. Danas nemate saznanja, imali uslišanja nakon njegove smrti. Nemam i nije onoga, vjerujem da sama činjenica da ljudi dolaze na njegov grob. To puno govori. I samo malo ispod toga na grob istog naš, 1934. umrlog, evo, kada je Frazdenko zapravo došao na Široki Brijeg skoro te godine, malo kasnije Zdenko te godine pošao osnovnu školu, jeli, je umro fra Bariša Drmić. Dakle, to je tako lijepo da ja pripadam kao fratar zajednici u kojoj je bilo i danas ima fratara, dakle, koji se mole i kojima ljudi mogu doći sa svojom, svi mi molimo, ali ima neko ko se, ja bih rekao, drugačije moli, ili neko ko, ne znam, kome dragi Bog dadne, evo, ovo što je dao Frazdenku, a da on to nije zatomio u sebi, da je on to što mu je dragi Bog dao izbacio, ono, baš na tezgu svog života, svima na raspolaganje, evo, to je ono krasno što da. Bio je otvoren Gospodinu i Gospodin je mogao djelovati kroz njega nesmetano, da tako kažemo. Da. A spomenuli ste fra Barišu Drmića, o njemu smo mi govorili u ovoj emisiji prije 2 tjedna i fra Barišu su zvali Pokornik. I Frazdenka, vi ste i naslovili knjigu o Frazdenku Pokornik. Evo, ja sam rekao uvodnik u ovoj knjizi da je knjiga o jednom čovjeku kome je krsno ime Stjepan, kome je redovničko ime Frazdenko, a koga je narod prozvao Pokornik. Narod me često pitao i druge fratre, je li on spava na daskama, je li on posti i ovo. Ja samo znam da Zdenko je vrlo, vrlo malo jeo. Evo to.
Ali da bi on rekao da on postio, da bi namrštio lice, da bi ti na njemu ono što sam malo prije govorio, kad bi on molio krunicu ili kad bi molio te devetnice, jeli, on bi to znao prekinuti s tobom, popričati i nastaviti. Dakle, ti ne bi ni primijetio to i da mu nije krunice u ruci bilo. Jeli, na habitu je on jedno vrijeme nosio, ili možda čak i cijelo vrijeme, onu krunicu, dakle onaj starinski način nije postao. Ali s početka kad sam došao imao, lakše mu je bilo moliti tako, jeli, onaj, dakle, on je, evo ja to smijene savjesti mogu reći, ono ko što nas je Isus naučio kako trebamo moliti, ne vidi svak da ti moliš, kako trebamo postiti, a ne vidi svak da ti to radiš. Frazden koji je umro 96. Spomenuli ste da je bolovao, od čega, koliko dugo, kako su izgledali ti dani ili mjeseci, ovisno koliko dugo je bolovao? Ovoga, Frazdenko je poslije bio naš gvardija na Širokom Brijegu. Mm-hmm. I 1987. godine se Frazdenko teško razbolio. Ali on to nije, da opisati, nije bolio ono, kmečati, ići liječnicima. Ja sam kao kapelan njemu kao gvardijan i župniku, tip kao župne obavijesti. To bi trebalo propiti da pet ono, i bila je subota, ja sam pošao u gvardijanat, on me tamo čeka, ja vidim da on stavio mali jastrić na trbu, bio je jako mršao, baš je ječao i ljutio se na prasu da je za večeru bila, da mi je to, i ja sam mu govorio da liječnika zovem, da ne, da je on otišao u sobu, mi smo samo ispred sobe malo hodali, vidjeli smo da hoda, da ne spava, jel? Uglavnom treće jutro, dakle tu noć pa dan pa noć pa jutro je, ja mislim da je bio 7. travanj 87. Je Frazdenko, sam ga ja odveo na kirurgiju u Mostar. Frazdenko je trebao imati operaciju, dakle radilo se o spletaju crijeva u Ileusu, ali je Frazdenko, koji je već bio na onome krevetu što ide u operacionu dvoranu, je rekao, neću ni ovdje ni u Zagrebu dok se ne pouljam. E da se ja bez glave jurio u samostan po Sveto Ulje i hostiju, Frazdenko se primio sakramente umirućih i otišao je na operaciju, i operacija je dobro uspjela. Jedino što je meni ostalo, evo ja sad baš osoban svim slušateljima, što je meni ostalo, ja nisam bio u samostanu kada je Frazdenko umro, ja sam tada bio, dakle, u Gorici, ali sam ga često posjećivao, dakle, u vrijeme njegove bolesti i večer prije, kad smo ostali jednom trenutku sami, on mene pita, pobro, jesam li ja pogriješio što nisam otišao u Zagreb? Jesam ga svi nakovarati, ide u Zagreb, on rekao, pa šta će, pa tu imamo liječnike, evo ono. Ja njemu rekao, nisimo šta će pogrešiti, kažem, pa ja, najbolje je biti kod kuće, onda je on rekao. Znaš, to je bilo 9 godina nakon one operacije, on je umro 9 ja, godina. Ja, je. Ali i Frazdenko je imao porok, koji? Frazdenko, ako je imao jedan porok, onda je bilo pušenje. Jeli. I onda je on onaj, nakon Ileusa, dakle, nakon operacije, prestao pušiti. Ova dijagnoza, i ovo kad sad ja razmišljam o Frazdenku, dijagnoza koju je imao i njegov izgled su opravdavali pitanja, je li on postio ono što je narod pitao. Frazdenko je bio životan. Posebno bi on živnuo na širokobriješkom samostanskom crkvenom dvorištu kada bi došli đaci na vjeronauk. Jo, on je tu bio doma. Kao malo dijete bi se, i svi mi drugi fratri, ali on je ipak već bio čovjek u godinama, se razdragao s njima pričao, s njima se svađao oko toga ko je bolji, Dinamo ili Hajduk, ko je bio Hajdukovac. Dakle, Frazdenko je totalno ušao taj pastoralni život, totalno ušao u život vjernika, dakle, od onih najmanjih, nije ni kao stariji fratar svećenik, niti kao župnik, recimo gvardijan, da bi on sebe dispenzirao, oslobodio od nedjeljnih svetih misa, od dijela terena župe, od toga da ide s drugim fratrima, mlađima, blagosivati kuće,
pohod bolesnicima, dakle i za sav taj svoj obvezu, dakle on je imao tu obvezu, dakle svojih stranaka koje bi njemu svakodnevno dolazili, i kad bi on bio negdje, to je ono baš meni u sjećanju ostalo, kako po nekoliko različitih stranaka ili grupa čekaju, isto kao pred ispovjedaoncom, dakle pred samostanom i pred njegovom primačom osobom. Vjernici s područja cijele bivše Jugoslavije dolazili su kod Frazdenka, tražili pomoć, molitvu, savjet. A jesu li pratili kada Frazdenka tražili za savjet? Ili... Ja vjerujem da da. Recimo ja jesam. Recimo jedan primjer njegovog odnosa prema stvarnosti i životu. Gore su nama bili jako velika obveza hodočašće mladeži. Dakle, za to se samostan spremao cijelu godinu. Sva provincija se u tome dakle, angažirala od, recimo, od proljeća, kada bi se župnici sastali u samostanu da se dogovori tema hodočašće mladeži, da se ono pripravi. Sad ti sve pripraviš i misliš da će li biti kiša. A on nama govori, joj, pa ljudi moji, šta vam je? Jesmo li mi uradili što smo mi trebali uraditi? Jesmo. Sad je dragog Boga, ako on tjedne, bit će kiša, ako on ne tjedne, neće biti kiša. I šta se za to sekirate? Evo, to je jedan krasan odnos. Dakle, on imao jedno neograničeno povjerenje u Boga. I kad bi ti njemu došao na ispovijed, evo, kao penitent, govorim, on bi tebi rekao, prepusti se dragom Bogu. Uradi što možeš, a Bog će drugo urediti kako on hoće i ti s tim budi suglasan. A ne bi tako mogao govoriti drugima da sam to nije. Da sam to. On je baš takav bio. On je tako neograničeno povjerenje imao u njega i s njim imao svaki dan jedan kontakt, suživot kroz molitvu. Baš je bio molitelj. Ljudi koji su imali tako dubok odnos s Bogom, koji su bili istinski molitelji, na poseban način bi slavili svetu misu. Jeste li to primijetili kod Frazdenka? Kod Frazdenka, recimo, mi je bio meni drago njega slušati, bilo propovijedati. Ne da bi on bio neki veliki propovjednik, i ko to može ocijeniti, jeli? Što je veliki, što mali propovjednik. Jeli? Ali koliko je duše njegove bilo u tome. On bi sav izlijetao iz sebe. I tada sa 65 godina, čovječ. Evi, on kada bi svetu misu govorio, usnice su mu bile stisnute, on je sad bio napet kada je govorio misu. I kada bi išao na oltar, ja se to sjećam sa Hristije, on prođe kroz tebe kao da sada ulazi u neki drugi svijet. Ili kad bi se isto vraćao, je nekako bio drugačiji nego kada bi ovako u ovome običnom životu. Znao bi nama prigovoriti. To je ono iz Evanđelja što Isus govori. Tovarite ljudima, terete na pleća i na leđa, sami ni palni prstom da maknete. Ali neko bi to znao reći kroz šalu, kroz vic, rekao bi, ovamo nijedan sakramenat kad s vama pričaš na oltaru i sto. Možemo reći da je Frazdenko bio čovjek koji je živio ono što je propovijedao. I kažete nam još, Frante, je li ova vaša knjiga koja je nedavno predstavljena, Pokornik, prva knjiga, prvo neko djelo napisano o Frazdenku ili je još netko nešto? Ja mislim da je ovako knjiga o njemu, to je, ja mislim da je prva. Dobro. A ja sam u knjizi naveo gdje je njegovo ime spomenuto i našao sam u dvije knjige i da je Antonio Musa, Coka, naš bogoslov, da je posvetio njemu jednu pjesmu, jer je Antonio je rastao uz Zdenka i Zdenko je bio privatski fratar. Jel? Pjesmu od fra Antonija ćemo čuti na kraju emisije, znači uskoro. Još nam samo preostaje saznati je li Frazdenko Galić išta pisao. Ceduljice. Ostalo je njegovih izbeljaka zapisanih propovjedi. Napisao je cijelu kroniku dan po dan, to je navedeno u knjizi, gradnje prve te crkve od 57. do 58. Dakle, cijelu kroniku je suhom olovkom ispisao što se koje po danima radilo. Mm-hmm. A propovjedi su također ostale zapisane? Je. Nisu nigdje objavljene? Nisu. Dobro. Frante, evo, drago nam je bilo
blagoslov je Božji upoznat ovakvog jednog čovjeka kao što je to bio fra Zdenko Galić. Kazali ste nam kako ljudi odlaze i danas na njegov grob na Mekovac na Širokome Brijegu. Možemo evo naše slušatelje potaknuti da i oni odu, da traže možda njegov zagovor, možda budu i uslišani danas nakon njegove smrti, možda im pomogne svojim zagovorom kao što je pomagao dok je bio živ, dok je hodio ovom zemljom. Hvala vam na gostovanju naše emisije. Hvala vama i meni je drago da sam kao fratar, ovome fratru, evo njemu vidim i sve nas fratre, jeli, ne izdvajajući nikoga, da sam ja bio zahvalan. U životu ne volja biti nezahvalan, na osobit način onim ljudima s kojima živiš. Gost emisije Svjedoci vjere bio je fra Ante Marić, autor knjige Pokornik. Govorili smo o pokorniku fra Zdenku Galiću. I što ovome svemu nadodati, cijenjeni slušatelji? Ostaje nam samo još pročitati stihove hercegovačkog bogoslova fra Antonija Muse, naslovljene Sinu pokore fra Zdenku. Daska tvrda bijaše tvoj san, pokora ti bijaše i ostade ime, molitva tiha tvoja snaga, a ruho siromaška život tvoj. O ruke svete što odriješiste me grijeha istočnoga, o oči blage koje gledaše u smisao, koje tolikima darovaše smisao, koje same bijehu dijelić toga smisla. Sjećanja na ploči koja ime čuva, brojne molitve, kao ukras ostadoše na imenu tvojem. I zemlja koje nikad dosta nije, kao znamen slave u kojoj prebivaš. Oljubim ti grudi svete, predragi oče. Zašto kucat prestadoše grudi te, kada toliko potrebne su ovom vremenu, u kojem srca vape za srcem? Izmoli pobro, izmoli blagoslov, nek Gospodin obdari svoj narod svetošću onom kojom obdari tebe.